Uređaj spada u vrlo naprednu tehnologiju, kakvu pulska ginekologija do sad nije imala. Radi se o jednom ultrazvučnom aparatu koji ćemo ga locirati u trudničkoj ambulanti. To je ambulanta za trudnice, jer redovito svaki dan imamo veliki broj pacijenata koji dolaze na redovne kontrole. Tako da evo, taj aparat će nam služiti da brže, bolje, efikasnije obradimo te pacijentice i spremamo ih za jedan dobar porod, a za djecu za novi život. Novom opremom postiže se da se svi pregledi obave na jednom mjestu. Ideja za nabavu aparata potekla je na inicijativu Pulskog rodilišta. Trošak od 150 tisuća kuna podijelili su grad Vodnjan i općina Medulin. Meni je drago da smo se složili sa općinom Medulin. To je isto tako jedan znak da dvije općine mogu, odnosno općine i grad mogu surađivati i na takvim dobrotvornim svrhama i evo, zajedno, kad je to možda previše samo za jednu jedinicu lokalne samouprave, znači zajedno smo skupili snage i uspjeli smo nabaviti jednu opremu koja je možda malo skuplja, ali svakako vrijedna. Kroz odjel ginekologije Opće bolnice Pula godišnje prođe oko 26 tisuća pacijentica.